U okviru sinoćne akademije prezentirana je knjiga Biografija Alije Izetbegovića u dvojezičnoj varijanti na bosanskom i engleskom jeziku. Bila je postavljena izložba fotografija koja do sada nije viđena u Sarajevu. U našem predsjedniku Aliji Izetbegoviću, naravno da se može govoriti politički, državnički, ljudski, kako god hoćete, ali bilo bi zanimljivo skrenuti pažnju na nešto na što se malo skreće pažnja kad je u pitanju naš Alija Izetbegović. A to je njegov izvanredan stil pisanja. Reći ću da mu je prva briga bila cjelovita Bosna i Hercegovina, a san da bude i prosperitetna. On je bio ne samo političar, nego je bio kao sociolog, da je imao jednu teoriju koja mislim je vrlo kompleksna i vrlo dobro kao stručnjak, kao akademik. On je sada postao ovdje u Bosni, Hercegovini kao Martin Luther King ili kao Thomas Jefferson, kao jedan ikon ove države. Sedma godišnjica smrti Alije Izetbegovića, predsjednika stranke Demokratske akcije, prvog predsjednika države Republike Bosne i Hercegovine, bit će obilježena na godišnjicu smrti 19. oktobra, kada je predviđena posjeta Šehidskom mezaru u Kovači. U muzeju Alije Izetbegoviću bit će prezentirane eksponati bitni za promoviranje i čuvanje istine o Bosni i Hercegovini i njenom prvom